Predsjednik SDS-a Mirko Šarović nakon sjednice predsjedništva ove stranke izjavio je da SDS ostaje dosljedan zaključcima Narodne skupštine u vezi sa nametnutom odlukom bivšeg visokog predstavnika Valentina Incka. Međutim, kad je riječ o traženju rješenja, odgovornosti ovaj put prebacuje na vlast od koje očekuje put ka rješenju. Na pitanje da li bi SDS razgovarao sa Kristijanom Šmitom, Šarović ovako odgovara. Ne vidim uopšte problem da se razgovara sa bilo kim i ostalom. Gospodin Šmit, kako ga god zvali i kakav god kredibilitet nosio, dolazi iz jedne tako ozbiljne zemlje kao što je Njemačka, sa tako ozbiljnim referencama sa kojima dolazi, tako da mi na bilo koji način njega ne dezavuišemo ili ne dajemo manji značaj nego što on zaista ima. Znači, sa svim treba razgovarati, a ne opterećivati se možda sa nekim preduslovima, nekim stvarima.